Kako god hoćeš, ali bubice ti na sakovu, tako da moraš da ostaneš u sakovu. A teo si da budeš formalan, šta sad da ti radim? Ne, rekao što im da je hladno u studiju, nije baš fantastično. Gledaj, nikad nije bilo vrelije. Dobro. Dobro, jesi čuo... Mislim zbog tema ili... Zbog tema. Zbog tema i zbog situacije. A pravo da ti kažem, i ako razmišljaš o tome da budeš, da imaš meru i tu ti se negde mozak toliko rašlanim na ono šta možeš, šta ne možeš. Pa znaš da sam te zvao danas zbog toga. Ajde. Evo gledaj, evo da ti kažem moju. Prvo mi reci, jesi čuo najavu? Jesam. Jesi. Jel bi dodao nešto tome? Pa znaš šta, možda bi dodao bi ovu kuću na Kosovu, ovu gospodina potpredsjednika liste. Dobro. Mogu bi da objasnim i zašto. Ajde. Pa jednostavno, teo bih da znam kada je ta kuća građena. Dobro. Koja je dao dozvolu se ta kuća gradi. Da li odavde? Ako sve vreme na Kosovu tvrde ko oni, šta je, kakav im je odnos prema, dakle, navedenom gospodinu, onda teo bih znaš zašto su mu davali dozvole da to radi. Kako je to moglo tamo na obodu jednog jezera gde je obično zaštićeno, to je pitka voda i zna se šta je. A ono je pravi dvorac, znaš. Tako da bi imalo dosta oko toga se priča i obio sam okvir za jednu ozbiljniju temu, da sam u dugi. A da sam u nekim drugim novinom, onda bi bilo šta, baš me to briga, jer bi mi rekli, nikad ne zavisno, kad ti mene pitaš šta bi ti radio, a treba da razmišljam da bi to radio kao novinar ili kao urednik. Ja kao novinar, ja bi svima sve ono majku je ostalo, a kad sam urednik, kada bi ono ublaži ovo, izbaci ono. Znaš šta, nije ni tebi lako, ti si urednik i novinar ove misli. Da. Ali gledaj, ali znaš šta, mislim da tebi u stvari pravo, hrabrost daje i kontinuitet u radu koji traje mnogo duže nego moj. Zato hoću da bi pronašao meru da pričam sa tobom šta je mera ovog trenutka. Ali ajde da kažem pitanje, pošto gledalci ne znaju koje je pitanje. To sam ti rekao u telefonskom razgovoru. Gledajući novine danas, sad imamo dve strane. U jednima je sve smo uradili kako treba i ništa ne treba dirati, u drugima je ništa nismo uradili kako treba, u jednima je sve lepo, u drugima je ne valja ništa. Da si urednik Duge sa idejom, eto, a poslije ćete pitati kao novinar. Urednik Duge, dobro. Da si urednik Duge, Duge je bio renomirani časopis, vrlo bitan, evo Radmila se vratila u naš studio, i vrlo bitan, koje bi teme, kako bi rasporedio tebe, šta bi bila tvoja naslovnica, a da nije onako kako je znamo, samo jedna slika, nego da je naprijed ovako? Dobro, zadržao bih onu lepu sliku. Dobro. Jedne godine je bilo 12 puta Cindy Crawford, a drugi 12 je bila Claudia Schiffer. Jel bi nam pomogla sad Cindy Crawford u ovoj situaciji? Pa daš, pomogla bi malo da ti zasladi ono gorko, što bi moralo da bude na svoj strani kao naslovnica. Pa bilo bi, evo, recimo, ovo mi je interesantno na koje načine predstavnik naš razgovara kao su novinari sa strane. Dakle, kad razgovara za CNN i način kakav je njegov odnos prema novinaru, dakle, CNN-a, kakav je odnos prema našim novinarima koji nisu, recimo, raspoloženi ili naklonjeni njemu. To bi bilo... A iz toga se vidi jedna pokazna vežba, vidi kakav je naš odnos prema svetu, samo su servilni, spušteni, a kako smo ovde hrabri, znaš. Dakle, to se ne odnosi samo na predsednika, naravno, nego uopšte na našu politiku i ono... gde se mnoge stvari prikrivaju i za mnoge stvari ne smiješ da ga pitaš ili nemaš šansu da pitaš šta se radi. Dakle, to bi bila ta tema, znaš, ako bi to govorio. Jer, iskreno rečeno, ne znam kako će se ovo odraziti, kako će svet reagovati na sve ovo što nam se dogodilo. Ima nekoliko, do duše, ljudi je bilo u posljednje vreme, pošto gledam sve televizije pomalo, to su neki ljudi s ovih prostora koji se nalaze u vrlo bitnim institucijama u Nemačkoj i u Engleskoj. I onda... I jutro sam to isto gledao na N1. To je ono, dakle, malo zastrašujuće kad pomisliš šta sve može da nam se dogodi. Ali je taj gospodin rekao nešto jako bitno. Kaže, ja bi u ovom trenutku primio i Kosovo i Srbiju u Ujedinjenoj Evropi. To pričaju mnogi gosti koji dođu ovde. Kaže, odmah bih ih primio. Kaže, bez obzira što nisu ispunili sve ono što treba, ona pogleda i ostalo. I dao bih 2 godine da se svega... Ako za 2 godine to ne urade, onda bih izbacio da nikad više ne uđu. To bi možda skratilo ovaj postupak koji možda traje 10, 15 i 20 godina. Dakle, se polako prilagođavanja. Kako ti sad to zovu? Prvo su bila poglavlja, a sad ne znam kako ih zovu. Opet neka imena su nam zaluđivanja kod nas. Kad hoćeš istu stvar da predstaviš kao da je nova, ti mu daš samo novo ime, a suština je ova ista. Jasno. Dakle, to bi bila tema jedna. Onda sam rekao na početku... to bi isto stavio na naslovnu stranu. Sliku onog tamo na Kosovu, one velelepne, nije ono bilo ono imanje, ono ko hacijenda. Kad smo gledali ove sve narkos, ovo sve, ovo, Netflixove... Dobro, znamo na što nam liči, ali si mi dao jednu primjedbu koja je također, ako stvarno... druga strana misli o tome tako kao što misli, kako to se, pa to nije palo od ozgo, to je tu bilo. Šta onda da mislimo u stvari, šta onda stvarno da mislimo o ljudima koji, evo, i o Kurtiju i o svim tim drugim, lakše nam je da pričamo o drugima nego o nama. Šta da mislimo o Kurtiju i o cijeloj toj ekipi, ako je to postojalo, to se znalo i to je tako. Sve su to oni znali. A imali smo nekoliko godina da se pojavila ta slika Pacoli, znači Bedžeter, kako mi većine, Pacoli bio je ministar tamo kod njih i jedan najbogatiji, verovatno, Kosovar, otkud on zajedno sa našim gospodinom. Da, da. A i sad imaš ovo sa kućom, onda razmišljaš kako mi do sad nikad nismo vidjeli tu u novinama ili na televiziji tu kuću tamo, pa da pitamo, s jedne strane kao on ne sme da ode tamo, kao potpredsjednik liste, s druge strane prvo ono snimci iznutra, možda bude namešteno, ali tu se vidi da neko živi, da je tamo, da ta kuća živi. I bio bi čitan tekst, zato što o tome mnogi danas razmišljaju. Hoćemo drugo da te pitam. Kako komentarišeš ovome sad, da prođemo više tema, mi imamo... Kako komentarišeš ovo da ove naše prve komšije sada i nekako imamo utisak Otvoreni Balkan i imamo dobre razgovore o tome i čak imamo i neku empatiju jedni prema drugima, pričamo o tome. U ovoj situaciji oni su prvi, pa čak ne ni Zapadna Evropa, ne ni Amerika koji agituju za to da dobijemo sankcije. Zašto to? Je li to ono što kaže Evropa napravila, ne samo da smo bolji, nego napravila takmičenje. Baci kamen na onog pored tebe da bi ti prvi ušao u Evropu. Evo, jutro su kažemo... Jasnije, molim te. Makedonski, ne znam, ministar čega je rekao, da, jutro se kazao, ako se dokaže da država, da Srbija umešana ovo, mi ćemo prestati sa Otvorenima u Balkanu. Pa to nam je, pazi, tako nam je namešteno da bude ovo žarište do kraja našeg života, plašim se. Ali kad razmišljam o tome, ajde, mi smo preživjeli nešto, ne govorim o tome koliko ko ima godina, razmišljam uvijek o generaciji koja će doći. Ako će oni stvarno da žive ovako 30 godina u poluživotu kao što mi živimo, u kome mi često govorimo smo mi za sve krivi. To mi je ono najgore, taj autošovinizam koji nam je... Ova radnica je baš... Slobodno se brani. Samo ti kažem, to su one druge novine. A ljudi, verujem, eto ti prvi, ti kažeš, znaš šta, više bi verovali... Ne može sve da bude crno i ne može sve da bude ružičasto. Znači, neka sredina i istina je potrebna u ovom trenutku. Pa jeste potrebna, ali vjerojatno kad budemo pričali o 5. oktobru, pa ću malo prereći kako polako, kad smo mislili da je vreme najveće demokratije, kako istina polako potiskivana. Pošto se radi o tadašnjih novina koji su se borile za ono što su došle ovaj 5. oktobra. Pa kad sve sabereš što pričamo, dolazimo do onoga sloboda medija. Jer onome ko živi tamo negde, koji nema nikakav prilaz onom stvarnom životu, recimo negde na Goli, ili da govorim samo... Ma i negde na Kosovu. Odavde mi, pa tamo oni dole. Naš čuveno postoje ono što nije bilo na televiziji, nije se dogodilo. Nije se ni desilo. Iako ne radimo, ne prenosimo onaj stvarni život, ono što se dogodilo, onda stvarno ljudi ne znaju šta je. Onda možda mu plasiraš kako hoćeš istinu po znacima ove navode. Dobro, pošto ti znaš da čitaš između redova, ko nam je trenutno prijatelj, a da nije daleko? Ili na koga možemo, ili kako? Znaš kako, nekad se pa kažem, Bože, da li sam ja normalno? Pomislim da najrealnije govori ovaj Rama. Ponekad se stvarno zapita... A i on je agitao za sankcije. Ja ne govorim sad o ovome poslednjem. Dobro, on je vezan... Šta je dobro rekao? Ajde, dobro. To mi je rekao još jedan sagovornik, zato hoće da čujem. Dovoljno to što govori ono što misli. Ako imaš ti ujednačeno mišljenje od početka do kraja, onda je prilično, onda moraš da kažeš, pa ja ovom čoveku moram da verujem, on stvarno tako misli, znaš. A recimo, uzmi Milanovića u Hrvatsku. On ti u istom jednom trenutku da ti hvali, recimo, onda ti na kraju toga, kao da se plaši odijuma javnosti ili tamo šta će se dogoditi, onda te pljune po nama, po onome što je pričao i po sebi. Onda ovo o Makedonaca, ovo stvarno nisam očekivao. A od mojih zemljaka isto više ne znam šta da mislim. Samo te pitam, ko su tvoji zemljaci? Ti si Jugosloven, čoveče. Dakle, god da zagrebeš, ti imaš svoje korene. Ja sam Srbin iz Crne Gore, meni majka iz Cetinja, tata sa Dormitora, u krštenicama mojih dedova piše ocu piše u Krštenici od oca Radula Srbina, pravoslavne veroispovesti, majci piše od oca Blaža. Vuk Drašković u knjizi. Pa to on piše, pazi, meni moja majka rekla, šta se pisao si Crnogorac, pa si pisao Jugosloven, pa ovo, šta su ti bili džedovi, znaš. Ali gledaj. Ali ne pravim da ti kada se razumemo. Apsolutno nemam ništa protiv da se izjašnja kao, možda kaže da je Marsovac, potpuno, ali mora da zna korene. Jasno. Vuk Drašković u svojoj knjizi, tvoj kolega po pisanju, odlično, kaže da je na prvom mjestu trenutno u Laguni, tako Mira Bobićić je rekao. Ja sam tu knjigu čitao i vrlo brzo sam je pročitao, štivo mi je nekako blisko, negde se slažem, negde se ne. Negde čak i kad se slažem, nešto mi ne odgovara, ali hoće ti kažem, on kaže, a moja majka... Grubo je istinit. Tako je. Moja majka, moju majku su svi zvali Crnogorka, ali da ste je pitali ko je, ona bi rekla da je Srpkinja. Pa to je to, znaš što, evo ja kažem, oca na taj posljednji popis kad je bio pre njega smrt, pošto sam ja prvo pisao sam Crnogorac, pa sam pisao sam Jugosloven, pa sam stavio mene i starijeg sina u Srbe, a supruge i blizance, pošto ona Beograđanka u Srbe. Pa onaj posljednji, to kako sam ja saznavao o sebi uopšte ovo što nam se događalo. Mi smo, nažalost, živjeli u državi od koje su skrivili istinu od nas, pa smo više smo... Ili nije bilo potrebno da je znamo, bilo nam je prilično dobro. Nama koji smo posle ratni dalek. Jesi bio na ekskurziji na Kosovo možda dok si bio đak? Nisam. Ako je pitao i ove... Ali ja sam imao, moji su sa Kosova, ja sam bio kao mali na Kosovu. A zašto je ovo pitan? 100 ljudi kad mi dođe recimo književno večer i onda pričamo o Kosovu. Pitao me, zna da ja idem tamo, često pravim književne večeri. Ja pitam, ko od vas bio na ekskurziji, a to su stari ljudi? Dvoje-troje digno. Znači, nas su već tada pripremali. Išli smo u Zagreb, da tamo spavamo kod svojih vršnjaka, oni kod nas, išli smo u Ljubljanu. Na Kosovo nikad nizu. Kao da su nam stavili u glavu, to nije tvoje. Dobro, ali mogu da te... Evo, ja ću jednu drugu tezu da opravdam to. Možda su nas slali u Hrvatskoj, a njih su slali kod nas. Možda mi je to bilo nekako logičnije da nekako tako naprave. A kakva je logična, Boško? Mi odemo u Kumrovec, znamo da ovde kad naiđe Kaluđer, mi se držamo za dugmence i pljunemo dva put na stranu. Pazi, to je tako bilo. Ja znam nešto za trudnicu, za dugu, ne znam za... Užas, pazi. Kao pljupljuce. Odemo u Kumrovec i nas odvedu naši učitelji da vidimo kako oni rade veronauku, skamije su izneli ispred crkve. Znači, tamo možeš, ne možeš ovde u ovom Beogradu. Ono ti daju kao lep primjer, a ovde se kriješ, ljudi se kriju i kad organizuju slavu u svojoj kući ili nešto slično. Prema tome... Ali dobro, možda sam ja kasnije u drugo vreme, mi smo imali slavu, organizovali je, dolazili nam gosti. Niko nije to javno zabranio. Da, nije. To ti pričamo uopšte šta je kod nas, kod ljudi, da se ja ne mešam, znaš. Ako me šef onako u prolazu rekao, nemoj da ti, jer nikad niko nije javno rekao nekom sastanku. Prvo na prvom paljenju badnjaka ispred crkve Svetog Marka bio i Tito, 46. godine. Pa se polako to posle ne izlazio. Samo da te pitam, ta politika koliko god represivna da je bila, gledajući odnosno na narode koji su živjeli tada u Jugoslaviji, je li bila delotvorna? Čini mi se da smo još uvek, da li smo verovali, da li je bilo pod pritiskom, nekako je još uvek ta ideja o ljubavi trajala. Ali vidi, prvo treba razmišljati o tome, uvek ti je novosti pokazuje sve objasni, ili tako? Tada su svi bili otprilike isti. Znaš ti, kod ljudi, kad neko ne iskače, mi smo ni zadovoljni, srećni. Meni kad kaže, imali smo pasoš, išli smo svuda. Ja znam, sretimo se u Trstu i jurimo se na dve kese, ili to svuda. Pusti me pre samo da stignemo. Da ti kažem, bile tada okrugle žvake, nije bilo ovde, meni mama donese dovoljno. Evo koliko smo bili bogati tada, uđeš u WC, pošto ne možda izdržiš više nogu oko noge, ona ti stane Italijanka, popij sok, pa možda koristiš. Ja ti nemaš love za sok. Ali dobro, ali da te pitam, postoji i druga situacija kako možemo da poredimo. Tada smo sigurno bili zapad za naše okruženje, koje je sada u Evropi i koje je zapad za nas. E, to ti samo govori o jednoj ideologiji u kojoj smo bili mi i taj zapad. Imali smo malo pametnije neke, do duše, treba da razmisliš o tome da koliko su, bez obzira taj socijalizam, koliko moraju da budu jače represivne mere, recimo u Sovjetskom savezu, da drži onoliko država. Po svojim skutima. Svi da sad kad se razgovorim... Daleko smo otišli, pričamo o nama. Da vratim na tu tezu samo. Se slažeš sa mnom da smo tada bili za Rumuniju, Bugarsku, Mađarsku? Jesmo, ja sam išao tamo. Nosio sam na ulici, me sretno uđem u prvi haustel da skinem farmerke, da obučem pantalone, druge koje sam poneo, da njemu prodam farmerke. Hula hopke su mogle 10 dana si mogao da produžiš. A iz Italije, kad smo donosili one mantile, kako se zovu pa ga prodaš ovde da te brani od kiše, to je bilo uživanje. Dobro. Jedna stvar, profesionalno, kada si pričao o obraćanju našeg predsjednika, kad god smo pitali nekoga ovih dana, posljednje 2-3 dana, uglavnom su se koplja lomila na Kristijan Amampur. Kao profesionalac o toj dami misliš, ne moramo puno i ne možeš obiti. Znaš šta, ona iz ugla onih Da sam ja urednik, dakle, koja je takva politika, ja bih rekao da ona je izvanredna. Ali iz ugla čoveka koji živi ovde, ne mogu da budem zadovoljan, posebno što je radila 90-te i onih godina. Dobro, mi uvek kad neko dobije te svetske nagrade za novinarstvo, a opalio malo po nama, mi kažemo, a opet kad si kao profesionalac, pa kad razmisliš, ona radi za jednu redakciju koja to zahteva. Ti kažem sad, kod meni se bore urednik i novinar. Jasno, ali je li profesionalizam i kvalitet jednog novinara i jedan frame kroz koji pustiš pitanja novinarska kako god da su odnosno na sagovornika, ali ne dozvoliš da imaš i deplasirana pitanja. Neće da pričamo o politici. Sve ono što je rekao, prvo sa strane se drugačije vidi, ali hoće da pitam za pitanje o našem vrhunskom šampionu i o tome šta je on. Je li to bilo pitanje uopšte za predsjednika? Je li bilo pitanje za taj razgovor? Pa nije. Prvo, taj šampion je veći od nje i od čoveka s kojim je ona razgovarala. Jasno. Veruj mi. I o tom čoveku razgovarati mogu samo oni koji su približno ravni njemu. Jel bi ti postavio tako pitanje bilo kome s kim radiš? Ne, nikad. Tako, samo bih razgovarao sa njim o tome. Strašno bih volao da popričam. Ja imam neke nedoumice i razgovarao bih. Razgovarao je vrlo otvoreno. Mislim, čovjek je vrlo pametan i umeo da odbrani svoje stavove. Danas koga imamo. Pored Smiljanovića i još nekih koje znamo. Pa da, i to je istina, ali ima i nešto drugo. Mnogi su rekli, šta, pa sad bili smo četvrti na svijetu ili tako, ili sad smo sedmi, osvojio neko... Ja pitam, u čemu smo to još ove sedmi ili osmi ili četvrti ili... A do prvi ne pričam, prvi imamo nekoliko. Treba se pohvaliti, treći smo bili po duše, po ovo što kaže, po korupciju, da ne pričamo o tome. Nismo. Tu smo vrlo visoko. Nismo. Pa kako smo bili treći po odnosu prema medijima? Ajde. Ajde, to je bilo ajde. Ne, ajde sad. Umro Deda Pantelija. Ajde. Kako si se popisao ove godine? Kako sam se? Popisao. Prošle. Kako je bio popis? Jeste. Pa Srbin, kao što pišem, ovaj stalno... A, dobro. Nego si rekao da si se popisao i kao Jugosloven, kao Crnogorac. Ne, to sam pisao kroz decenije. A, kroz decenije. Ja se popisao kao Jugosloven, pa sam mislio da ti se popisao. A ne, tu počeo te ubeđuju Nemoj ili... Ne, ja apsolutno znam što uopšte ne... Ono što je Crna Gora u meni ne može da umanje to što ja kažem da se... Ali znam šta su kore. Proto su uvek bile kroz istoriju dve države srpskog naroda. U zemljopisu koji je potpisao knjaz Nikola. Sa svim drugim nacijama koje žive na našim teritorijama, koje također poštojene. U zemljopisu 892. godine koji je potpisao knjaz Nikola, koji se, kako kaže, izražavao da ovaj Srbin piše, u Crnoj Gori žive Srbi pravoslavne vjeroispovesti i nekoliko Srba muhamedanske vjere. Nije nekoliko, bilo ih je više. Mi sad, kad se priča, evo i ovo da kažem, kad govorimo borbe Crnogoraca i Turaka. Treba biti iskren, to je ono što je njegov stavio tamo. Mi Turke smatramo, tamo su, to su muslimani koji su živeli, a predvodili su, tada su slali ove AG, Begove ili koga već da ih vode. Mislim, a to je tužno za sve narode. To je tužno za nas ovde. Za ove naše narode, pa pomisli, to ti isto, ti imaš generale, kapetane i ostale naše ličane koji su išli da bi preživljavali, otišli su da rade za Austrougarsku vojsku, tako. Gledao sam juče jedan intervju, dokumentarni deo iz tih protesta 5. oktobra i čak i tu, a o tome ćemo posle, jedan demonstrant kaže, video sam kuma, on je bio u miliciji i gledali smo se ovako i bio mu je potresan trenutak jer nekako se to kroz istoriju stalno ponavlja ovde. Jedan podatak koji sam čuo pre neki dan je to da je Radoš Bajić bio heroj Halijarda, pa je pričao o tome Nemci, ubistvo naših, pogibija svih naših ljudi koji su branili ove prostore ili koji su učestvovali u ratu je 1.670.000, na primjer. Nemci popisali nekih 300-400 koje su oni. Kaže, sve ostalo otišlo u bratoubilačkom ratu i logorima koji su bili ovde. To samo naslanjam na ovu temu o muslimanima i o Srbima koji su ratovali. Ostaje mi 2 minuta to žrtva, broj žrtava. Svi učimo u školi 1.780.000 žrtava. Dobro. Ja sam 1989. godine radio sa gospodinom Vučkovićem koji je bio član te tročlane komisije koja je radila tada to, znači za 1948. godine bilo je potrebno Kardelju za konferenciju u Parizu gde se govorilo o ratnim štetama i trebalo se zna broj žrtava otprilike. Kako se došlo od tog broja? Prebrojano je dakle sve koliko ima stanovnika u tom trenutku u Jugoslaviji. I onda je uzet od posljednjeg popisa procena koliko će nas biti za 10 godina, tako se to radi. I od te procene oduzet broj stanovnika koji je bio u tom trenutku i došlo se do cifre, tako da u tim 1.700.000 su ušle i nerođene bebe prema onome, proterane Švabe, I to je taj problem s kojim mi živimo dugo, ne znamo tačno... Da stalno manipulišemo poluistinama. I bijemo se oko toga, strašno je 5 mrtvih ljudi, 100.000, da ne kažem, ovi su došli do jedne cifre, recimo za Jasenovac, oni kažu su od 24. Naš muzej, koliko znam, 90.000 i nešto, rade popis, znaš, da se javljaju. Pa onda je strašno, ovi kažu 800.000, kažu nije nego 700 i onda... Mislim, oko jednog života, mi smo imali dan žalosti zbog 4, jer zamislim, ne žalimo za 100.000 ljudi na pravi način. Ožaliti ih znači znati pravu istinu o tome. Jasno, jasno. Kažu da nijedna doktorski rad nije napisana na temu logore, na temu stradanja Srba. Još uvek, iako se stalno dičimo da u stvari mi želimo da budemo patriote. Jedna jedina knjiga, mladi, 36 godina imaju, sad mi stalo ime, jedna jedina knjiga istoričara o Golom otoku Zagrepčanin je napisao. Izvod medije Vukutić naš. Znači, istoričari se ne bave time. Da ne pričam nešto širo. A puno su nam usta patriotizma. Dobro. Hoću da te pitam, da li bi na naslovnu stranu svog ili u prve redove svog lista stavio slučaj Marjanović? Nikad. Zašto? O, Marjanović je pevačica, je li? Da. Pa ne bi sad u ovom trenutku, to je bilo interesantno. Zašto? Pa zato što se takvim pričama narod zamajava. Evo, ovo je 6 godina, kako je 7 godina već. Pošto sam radio na jednoj televiziji, kad godinam smo imali tu emisiju o tome, mi smo imali najveću gledanost. Kad smo imali emisiju posvećenu Kosovu, ni 50% od toga. Hoću napravi se priča u javnosti koja će da privlači ljude. Znači, ono što je životna priča, pa nam kaže dosta nam, ili javi se neko kaže dosta nam je više toliko. Znači neko da kaže, pa i to je životna priča, jedan život strada. Pa jeste jedan život, tamo stradaju stotine. Ja tu sam negdje zagovornik tvoje teze, ali hoću ti pitam ime svih onih koji će ovome da oponiraju. Teze koje je ubica? Ne, teze toga da i ja mislim da je to sad tema koja ovoga trenutka je manje bitna od... Ma, to je tema za sud i tužilaštvo. Nekak završi, nek nam javi. Biće tema na trenutku kada nam kaže ono što se... Koliko ubista imamo godišnje, o kojima se pričamo, monstruoznija gora, da ne kažem šta... Ajde, i ovo nas jedno prati, ovo strašno. Doktor Zlatan Elek je trenutno na operaciji, javio se i rekao da će nam se danas uključiti. Ja mislim da je to tema koju bi mogla da se reši na svoju stranu, a to je... bolnički centar, kliničko-bolnički centar Kosovska Mitrovica. Trenutno radi na zalihama, teško da premiju lekove, ono čime se... Ali otvorene granice od juče, valjda će A kažu da preko te granice ne idu, nego da su razminjivali lekove i kako god, nisam... Alternativnim granicama. Ne, nego preko Jarinja. Da je to išlo preko Jarinja, do ove granice, a da su imali, na primjer, od tada do dan, u posljednje vreme 210 nekih, i da prosto ta neka licenca koja je bila za lekove koji se kategorišu kao uvoz iz Srbije istekla. Eto, reci mi šta god da misliš o tome. Da li si čitao i šta si razmišljao? Dovoljno je što si mi rekao. Ako li stekla licenca, treba duboko pitati neko u toj ministarstvima zdravstva kako je to moguće da se dogodi i čime se bavi. Koga pitati ako trenutno nemaju dobru komunikaciju sa kosovskim institucijama? Znam, neko mora da vodi računa, pa to nema komunikacije. A da li onda vode dobro računa? Ako naša država stalno govori da je Kosovo Srbija, onda šta moraš drugo da mi pričaš? Dobro. A ja sam učestvo isto ono je bila kampanja 2006-2007. Pojavio sam onim slikan koji su bio, pa su nam stavili keče na glavu. Da ne pričam... ne znam što kakva je to simbolika jednog i drugog, ali da ne govorim o tome. Ali neko mora, ako se stalno busamo da je to Kosovo, onda mora da vodi računa šta nemamo veze sa institucijama. Kakve to? Pa ako ćemo institucijama iskreno da pričamo, pa zahvaljujući našim glasovima, naših poslanika, izabran je Kurti za predsjednika. Što to ne govorimo? Onda kažu, on ti na neki način smo bili njegovi koalicijni partneri, ili tako? Ne. Pa naši glasovi su presudili da on bude izabrane neko drugi. Da, pogrešna procena. Pa ne, ili pogrešna manipulacija. Ba, mogu da kažeš, neću da učestvujem u tome. Tako je. To je vaša stvar, pa rešite. Dobro, ali u svakom slučaju, kada je običan čovjek dole i kada su ljudi koji imaju potrebu da budu izlečeni ili da nekako... Ma, strašno. Je najgora i akutna. Znaš šta je strašno tamo? Kad ti čuješ, kaže, kad dobije neko ovdje uput za Beograd, kaže da znači da se spasio. Pazi kako je to strašna rečenica. Tako misle ljudi i na jugu Srbije, tako misle ljudi i u centralnoj Srbiji. Zato nisam rekao da sam to čuo. U odlivu mozgova nekako je ostalo... To sam čuo u Crnoj Gori, letos kad sam bio. Kaže, kad nam ovdje dobije uput za Beograd, znači spasio se. Dobro, dobro. Pazi, Ali nisam teo da mešam dve države. Jasno, jasno, ne treba, ali je to tačno. Ja znam i iz onog perioda neke separatiste u smislu bitnih i odgovornih ljudi, pa što ste za separati kad imate kuću, pa mi ćemo doći u Beograd. Ali nebitno je, ja sam za to da ako je to dobra situacija, ako su svi sad srećni dole sa tim, nama još bolje. Pa dobro. Ali mislim, šta drugo, da promenimo ne možemo. Pa ne možda nešto, svako bira svoj život. Jasno. A ja mogu da ga kažem da mi se sviđa ili ne sviđa, ali to je manje njemu važno, baš ga briga. Tako je. Ajmo na bolju temu. Kako ste se podelili oko utakmice Zvezda i Young Boysi? Ovako, ti prvo kažem. U mojoj kući ja imam blizance. Ivan navija za Partizan, Ognjen navija za Zvezdu. Ja njih razumijem dvojicu zašto su to razdelili te funkcije. Kako se to desilo, samo mi reći? Pa da bi mogli da se biju ceo život. Dobro. Ja sam Partizan, sam dete vojnog lica, što je normalno. Ja sam recimo gledao tu čuvenu utakmicu, to je beše februar 57. Partizan Real Madrid. Kad smo pobedili 3-0 ovde tamo, to nikad neću zaboraviti, imao sam 10 godina, ali to sad govori, dobro, jučer smo imali 47.000 gledalaca. Zašto ovo govorim? Tada je bio sneg. Pazi, ljudi su, tada se dolazilo na utakmice, to dugo još 50-ih, 60-ih godinama, porodica, tata, mama, sin i čerka. Znam, ja davno bio na Rijeci. Moje sestri ovolika ona, kako se zove, ono na glavi, ona mašnica, da bude lepa. Tata u odelu i kaput preko. Tako se išlo na utakmicu, gospodski. A igrači su dolazili, to mi je pričao Milutin Šoškić, kaže, ja dođem na trening, kad ono bobek i ovi dolaze šešir na glavi i odela. Dobar dan, a to je neverovatna priča o tom vremenu. I juče me to malo postiglo 47.000 ljudi da može da se vrati. Ali se vrati u onom trenutku kada Zvezdu i Partizan budu učinili dobri igrači koji su rođeni u ovoj državi, koji su, da me pogrešno ne shvatiš, Srbi. Dakle, koji su državljani Srbije. Ne Srbi, nego državljani Srbije. Kad si video posljednji put u Beogradu da klinci igraju negde na asfaltu fudbal, šutiraju? Da ti kažem, ja živim pored braće Barhova, tamo stalno igraju futbal. Moji sestrici stalno igra futbal. To je Dorčul. Dorčul. Ćordole, vato. Ima pred da zoveš ovam Vujke, da ti pročita njegovu pesmu. Znam, Vujke je moj komšija tu. A Ćordol ima pesmu, to je predivna pesma. Ćordole moj. Da ti kažem, juče sam pričao s jednom gošćem, volao bi da akcentujemo dobre primjere. Čak ako ih je manje, da bi tako skrenuli. Evo ti je moj primjer. Sinoć sam zvao me ovaj mlađi zvezdaš, kaže, Ćale, dođite ti Ivan ovde da gledamo zajedno. Znači, zvezdaš. Moj unuk koji ima 6 godina, oni su ga naučili, kada pitaš za koga navijaš, on kaže za Zvezdu i za Partizan. Pazi, sa 6 godina. Evo, pitaj mene, ja sam stariji mnogo, čak sam bliži tebi. Ja i za Zvezdu i za Partizan. Ne, za Zvezdu navijam samo kad ne igra s nama. Kad ne igra s Partizanom. Onda bi dao sve da ih pobedim. A Zvezda da igra s nekim drugim, ja da navijam za tog drugog. To nema šanse. Da li je iz naše države ili je zinostavstvo, je potpuno svejedno. Zvezda je tim iz mog grada. Ja te ljude srećem na ulici, ove koji igraju za Zvezdu. Dragi su mi, da su mi komšije, bio bi mi drag komšija kao igrač Partizana. Jasno. Gledaj, rekao si ja bi volao kad bi naši i ja bi volao. Ali evo ovako... Tada će biti puni stadion. Čekaj, šta sam zatekao? 2-2 je bilo, to znaš. Golove za Zvezdu dali... Ja ne mogu da... Evo sad, učio jutro se vre... Ne mogu... Ne možeš svetiš imena. Ne mogu se sveti imena. Ovoga znam Ugrišić, pošto neće. A za Švajcarsku stalno imamo nešto kad igramo sa Švajcarcima, mi kažemo ovaj Albanac bio pa pokazao će da pokaže... A vi sad ova iz Aleksinca. A gledaj ovaj sad Gvint, odavde, kako se zove, evo sam da ovako... Ugrišić. Da, a roditelji su mu iz Aleksandrovca. Da, Aleksandrovac. Da, a ja sam kao rođen u Švajcarskoj, ne bi trebalo da mi bilo ko u porodici zameri, iako se zvezdaši i mislim da su navijali za mene. Rezultat je 22, okej, 2-2, okej za oba tima. Pa, okej, možda njima okej, nama nije okej. Dobro, ali dobro, prvi poene smo dobili u grupi. Sa druge strane, još 2 gola bila, 2 iz ofsajda i kažu da je Zvezda igrala 20, da je celu utakmicu igrala kod tih posljednjih 20 minuta, pa morao bi da priznaš u što su dobri ovog trenutka. Pa jeste, ali nije to baš lako. Ko se bavio sportom aktivno zna da ne možeš ti da izdržiš 90 minuta istog tempa. I s druge strane ti imaš, ja sam igrao odbojku, znam, to ti je slično, odbojka ti ovaj... Daš odbojku, se dogodi, izgubiš 1 set, 25-13, sljedeći ga dobiješ 25, tako imaš po 20 minuta, ali to su dužine trajanja set oko pola sata. Tako imaš dužine, znači 20 minuta može da se izdrži u oštrom tempu, pa mora se vrati, pa zameniš nekog igrača da bi se malo osvežila ekipa. Nije to baš tako ovako jednostavno. A i kad bi otvoreno jurišao sve vreme, pa one bi nas napunili sigurno. Pazi, ima nešto tu interesantno. Kako se gleda jačina ekipe? poređaš, kažeš ovako, golman, staviš golman, sjedneste golman, kažeš ovamo, 1.300.000, ovamo 6.200.000. Ovaj bek, koliko košta? U futbolu se tačno zna vrednost... To se u košarci nije desilo tako. To se u košarci nije desilo tako. Ja se rukovodim time. A i gledao sam neki film koji se zove Lude pare. Dobro. Za oni što su bili offside of svega u Americi se udružili i rešili da Wall Street pobede. I to je istinita priča, po istinitom scenariju. I krenuli da kupuju akcije kompanije za koje su ovi hteli da je srede i da je ubiju i da je uzmu. I svako kupio pomalo. I pola Amerike kupilo pomalo. I pobedili Wall Street sa idejom da kada se mali udruže mogu da pobede velike, odnosno kada se udruže ljudi, puno ljudi koji ima sličnu ideju mogu da prevaziđu i najgore prepreke. Idemo dalje u razgovor. Kada neko kaže... Ne, ali to bi bilo tako da pričamo o viceve, ali u sportu ne možeš ti mali se udružiti. Ovo je scenario po istinitom događaju. Ne, to. Ovo kaže kad se mali udruže. A taj mali mora da bude veliki znalac da bi pobedio onoga što je manje od njega. Ne, to je nemoguće. Gospodin Kočović nas čeka, ne možemo više o sportu. Dragoljub Kočović je naš gost koji će nam se priključiti. Hoću za početak razgovora da te pitam. Kažu u nekim emisijama jutros srećan 5. oktobar. Negde to može da bude prihvaćeno ironično, a kod nekih sa idejom da, to je jedan svetao trenutak u istoriji našeg naroda bez obzira za ono posle. Koji si deo? Ilustrovat ću vrlo jednostavno. Petak to je bilo, danas nam je divan dan demokratije rođena. Sad ti vam, danas nam je divan dan demokratije rođena. Još jedno potpitanje. Polako je spalo, znaš. Naprimjer, kojim tonom si pevao pre nedelju dana, a kojim tonom pevaš danas? Postoji li razlika kada se negde ikonografija opet ređa? Ne reagujem tako brzo na 7 dana. Mene interesuje period. Znaš šta, u tih 7 dana možda bude danas je dogovor da pričamo ovako, sutra ćemo onako. Znaš kako dogovor odakle ide. Dakle, moraš duži period da gledaš. Ovaj period posljednji, nažalost, nam ide od 3. od onog maja ludog. Ovaj ceo period nam je... Ti događaj iz maja su nam vezali. Ovo nam je bilo baš kao u kontri rečeno... Nadaš se da će biti bolje. Nadaš se da će biti bolje. Dobro. Dajte mi džinglu. Dragoljub Kočović, on u ovom delu razgovora, inače prijatelj porodice Milošević, i hoću da ga pitam kako su razmišljali, kako on misli, kako razmišlja po pitanju afirmacije ponovo ideje, politike i porodice Milošević u ovom trenutku, iz ovog ugla, sad ili možda sa iskustvom nas koji evo sad prolazimo kroz sve ovo što smo prolazili. Možda bi Vanja dao konkretnije najavu, ali mislim da je i ova dobra bila. Odlično. Dajte mi njega. Dobar dan. Morali smo lepo da se pozdravimo. Pošto se poznajemo i privatno. Dugo. Odakle datira poznanstvo, kako se znate? Pa znamo se i sa raznih događaja, da sam ja kao novinar išao i moram da kažem... Čekajte, za tebe važno ono što znamo od pre. Vanja ima tezgi koliko ima... Ne, kako Kalanića pijaca. Tako, kakvih događaja gdje si... Čovjek je inteligentan, čovjek je svestran i prema tome... Mogu samo nešto kratko? Može. Šta ovaj da si tezgaroš negde? Pošto isto to tezgariš. Dobro. Koje su dva uslova najvažnija? Za mene? Bilo koga. Za mene, za moju tezgu. Da uradi na vreme i da zna to, ali tako? To se zove profesionalac u svetu. A što se mene tiče, da bude dobar honorar i da kratko traje. I da dobro izbroji na kraju. Tako, i da kratko traje. Da ne moram puno da se trudim. Elem, prvo da uvedemo ovu priču, a onda ću i vas da pitam. Ajde pre svega. Evo, naveo sam na tu. Kako vi razmišljate o ideji 5. oktobera, a sa strane nekoga koji je bio prijatelj porodice Milošević? Ja ne bih hteo, ovim što ću sada reći, ne bih hteo da uvredim nikoga, jer narod je bio zaveden. Pogotovo narod, osim onih koji su bili vođe. Ne bi se svi složili s vama, ali vi nastavite sa svojim mišljenjem. Mogu da se slože ili ne slože, svaki ima pravo da kaže ono što misli. Mislim da je to jedan od najgorih dana u istoriji srpskoj. A posledice toga su šta? A ja mogu da pitam one koji suprotno misle od mene da mi nabroje šta je to sve dobro urađeno posle 5. oktobera. Evo ja ću, mogu ja? Može, možete vi prvo. Evo ja, pa može i Vanja da pridođe. Moramo da imamo jednu ovdje diskusiju. Kažu da prve 3 godine, bez obzira na ono sve što nije urađeno, a što se zamera 5. oktobarskoj revoluciji, je urađeno dosta toga. Srbija je vraćena u mnoge međunarodne institucije, stvari se poboljšale u odnosu na prosječnu zaradu, a prosječan stanovnik počeo da ima svest o tome da ima pravo i da je uvažen od strane države i zakona. I negde smo počeli da razmišljam, još uvijek je trajao taj entuzijazam, a tako je i išlo, da ćemo se vratiti u krug ili u prostor Evrope i sveta da nam je i mesto. Jesmo se vratili? Ne, sad. Eto, ajste sad vi. Prvo ovo što ste rekli, jesu se ljudi nadali da će biti bolje, ali mi moramo shvatiti da smo mi skoro 10 godina imali sankcije koje nisu upamćene u istoriji srpskog naroda. Ne samo srpskog naroda, nego uopšte na svetu. Bile su hermetičke. A što se one rade? Da bi se razgradila država, da bi bilo kriminala, da bi upropastili sve što se može upropastiti. Mi smo tih 10 godina izdržali. To je jedna stvar. Znači, jednostavno su uveli sankcije da bi uništili jednu zemlju. Narod nije mogao više da izdrži. I ja uopšte ne krivim te ljude. Ja samo govorim o ljudima koji su vodili to i koji su, Boga mi, se dobro koristili. Ne mislim na svog prijatelja, jer ne bi radio ovo danas što radi, da je tada došao do nekih Čekaj sam da im Bojo, nisam te prepoznao. Ali šta se danas u Gruziji radi? Pa isti naši momci koji su izveli ovde članovi otpora, eno u Gruziji. A što se to sve radi u pravoslavnim zemljama? Te Jermenija, te Gruzija, te Srbija, te u Siriji, na primjer, koja je zemlja u kojoj su pravoslavci imali sva prava. Ja sam tamo bio i prosto ne postoji, skoro da ne postoji zemlja, kontinent sigurno na kome nisam bio. Zahvaljujući sportu kom sam se bavio prvo kao sportista, a kasnije kao selektor koji je bio 12 godina selektor, što u ovoj našoj lepoj zemlji nikad niko nije bio toliko godina i ni sa jednog takmičenja se nisam vratio bez medalje. To je jedna stvar. Druga, što se tiče 5. oktobra, ljudi su se obogatili, rasturili sve fabrike. Ja sam radio teleoptiku. Teleoptik je bio jedna od najboljih fabrika u bivšoj Jugoslaviji. Ja sam završio mašinstvo, studirao sam ekonomiju, završio sam trenersku i višu trenersku školu. Znači, to je bila fabrika za primer. Pravili smo strelu, iglu protivavionske, pravili smo maljutku protivtenkovske, pravili smo tank 84. Sve smo to radili. Šta sad radimo? Ne postoji fabrika. Fabrika služi sada, ona civilni deo je apsolutno zatvoren. Mene je strah da prođem pored nje kako izgleda, a vojni služi samo da bi popravljao neke delove od tih raketa i tenkova i tako dalje. Ne postoji nijedna fabrika koja je urađena od 5. oktobra, pa dok se sad Vučić nije pojavio, a evo i neki mu već beže. Ovi koji su došli. Vanja, hoće prvo da te pitam, evo, ti si sad, možeš da nađeš i bolju meru ovome. Mi stalno spominjemo, oni su nama napravili sankcije i tako dalje. Samo da uvedemo u tu temu. Kaže da mi znamo da je ta i takva politika naša prema svetu prvo imala podršku sveta, potom je ta, posle potpisivanja Dejtonskog sporazuma, ali posle se taj svet okrenuo. Znači, mi smo isto nešto činili, ne kažem da s pravom bombardovanje nikako s pravom, ali smo nešto činili pogrešno, bombardovanje je apsolutno neopravdano nikako, da nekako dovedemo sebe u situaciju da imamo sankcije. Mene to govorim zato što me ova situacija plaši da možda neko ne odluči tamo da ponovo, što za ljude ne bi bilo dobro. Kada pričamo o sankcijama koje su uvele to da ljudi izgube poverenje u vlast, je li ta vlast tada bila kriva i u dobrom delu za te sankcije? Znaš šta, ja nisam političar. Nisi političar, reci mi kao novinar. Nisam političar, kao novinar, moram priznati, radio sam u dugi, gospodin Kočović je čitao tada dugo, zna da smo mi bili oštri prema režimu, ali mislim i pošteno oštri. Šta je pošteno oštri? Reci mi šta je. Sad ću reći pošteno. Da me interesuje, evo ću reći tu, ako je reč o ratu, interesuje uvek budale u mojim redovima. To i kad pričam i o svemu drugom. Ja sutra neću živjeti sa budalama tamo iz okruženja i nekim drugima. Na to mene interesuje ovdašnja budala koja će biti uvek budala i kad mu se kaže ovako, on će opet ići kako je išao protiv nekad, ako kažu sad sam mu ja protivnik, on će ići protiv mene. Ja govorim, mislim da ste me shvatili o čemu pričam. Ali moram da kažem i to. Koliko su sankcije trajale kod nas? Od 92. do 97 godina, 8? Pa do kraja su. Dan danas traju. Pa jeste. Dan danas traju. Samo ono kad govorimo o fabrikama. Fabrika su, i to znamo, sankcije, sa uvođenjem sankcija mi smo izgubili komitente s polja. Ti nemaš kome više da izvodiš, kome šta da radiš. Dakle, to su sankcije su učinile, da ne kažem, fabrike uništila ova vlast. Jednostavno nisi mogao više da ih izdržavaš. Od čega plate ako... taj teleoptika, evo taj primjer. Nema komedije, znači ostalo nešto što je vezano za našu vojnu industriju, a sve ostalo što je bilo s polja, to su pojele sankcije. Možemo da pričamo o tome. Koliko su naši političari time što su, kad nas već gaze, da ne pokušaš da nađeš, ja znam, Slobe je onaj pravi Srbin bio. Iz Crne Gore, što se kaže, ono, ne dam, pa ću prst u oko. Sad, mudrost je politika, da vidiš, da li bi svaku u ovoj zemlji prst u oko stavio nekom? Kako naći da... Ne bi Vuk Drašković. Pa dobro... Pa li bili kolonija. Ali ne misli na njega. Ja ne bih da spominjem. Ne, možeš pominjati slobodno. Pa oni pominju Slobodana Miloševića koji nije živ. Pominju Putina. Ne, sad me pitu. Lepa stvar je. Bio sam još na jednoj televiziji i onaj kaže, pa nemoj, čovjek nije prisutan. Pa je li Putin prisutan kad ga pljuju na jednoj od televizija koja je vama bliska? Je li Slobodan Milošević prisutan, oni ga pljuju. Pa što ja ne bi mogo da kažem, evo, dovedite Vuka Draškovića da sa mnom, ja sam imao korektan odnos, korektan duel sa Čedom, pa sam imao korektan sa ovom Vesnom Pešić, pa sa mnogima, jer ja nemam neprijatelja u političkom životu. Nikad se nisam ni sa kim posvađao zbog politike, a zbog karatera sam se... mnogo puta i potpuno. Evo vidite koliko sam se ja odmakao zbog karaktera. Ne, ima ja dužinu ruke, samo da znam, ali noga ga... Vanja, da te pitam nešto. Ne, sam da završim onu priču. Nisam ja mislio, dakle, među političarima, kad si... Hoćemo vi ili ti? Znamo se ti. Ja sam mislio na običnog čoveka, da li bi tako su? Jer političar mora da zastupa mišljenja ljudi koji su ga izabrali, ili tako? Da nađe najbolji put. Da li je napravljeno za vrlo bitne odluke? Ja znam da se referendum teško... I referendum ne može uvijek da ti, i od pitanja može da te zavede, kao što nas je zavelo na pitanje u Koštuničino vreme, pa smo napravili nešto što ne znamo šta ćemo s jednom rečenicom. Mislim, to može da izleti. Specifiku rečenicu. Pa ta rečenica prva kojom počinje naš ustav, znaš to. To se podrazumeva ovako je bilo, a sve to je se rešilo nekim ustavom koji smo mi držali od 74. godine. Jel' tako? Gde tamo sve praktično... Nama je rešeno to, ali ne teško je sad, mi se vraćamo u istoriju. Nama je tada rešeno za pečećenje. Gde svaka republika dobila pravo na samoocepljenje. Ne republika, nego i pokrajine. Eto, to je to ono najgore što nam je uvaljeno, kogod je došao posle toga. Ja ne znam kako bi se izvukao. Nikako idemo, sad svi kažu, vratili smo se opet ljudi koji su 90-ih bili na vlasti, oni su i sad na vlasti. Nije to isto, apsolutno. I drugačije je to, kaže, samo se magarac ne menja, tako kažu, znaš. A može se reći da su oni koji su bili od 5. oktobra na vlasti, da su sad ponovno na vlasti. Ja bi sad mogao da izbrojim ovde ministre. Ja bi mogao da izbrojim direktore javnih preduzeća koji su sve od 5. oktobra, prijatelju moj dragi. A evo, Dragoljuba Kočovića, ja 13 godina nisam radio. Nisu mi dali da priđem. Moju decu su proganjali. Ja ničiju decu nisam proganjao. Nikome ružnu reč nisam rekao. A 13 godina nisam mogao da radim. Zašto su? Zato što sam bio blizak porodici Slobodana Miloševića od onog momenta kad su postali nesrećni. Znači, u 98. godine, kad su svi pacovi počeli da beže, kad su ga izdali u vojnoj obaveštenoj službi, kad su ga izdali načelnik generalštaba, kad ga izdala civilna obaveštena služba, ja sam rekao, Dragoljube Kočovići, tvoji preci nisu bili takvi. A u kojoj su stranci bili sile koje ste nabrojali? Gde su bili? Na čelnim mestima. A gde su bili? SPS? Ne, samo to. To je ista stvar kao s ovima što prelaze. Neki nisu bili članovi SPS-a, ali je dosta ljudi iz SPS-a izdalo Slobodana Miloševića. Nemoj ja se spremam jednog dana da taj spisak koji sam revidirao sa Mirom Markovićem, da kažem koji su to ljudi. Piši to, ali samo ti kažem, te ljude sve biro Slobodan. Nismo ja i ti. Pa i ove danas bira... Pa naravno, znači da je ista priča, to ću da kažem. Ali... To je samo problem kod nas. Zašto smo takvi ljudi? Ja neću takav da budem. To je priča o vlasti, o vlasti moći. Ne znam šta da mi daju, neću. Ali ja i ti smo nebitni tu. Ja neću, pa eto. Ne samo to, neću da izdam. Ovo je moja država, ovo je moj narod, on je moj predsjednik. Jel možete i u situaciji da, evo vidimo da se požrtva vam prijatelji, kad vam je neko drag, da prozrete i da vidite istinito sliku i delo, političku karijeru tog čoveka. Ovih dana, kada razmišljamo o Slobodanu Miloševiću, mislim da više 2-3 godine nego sada, imam utisak da ljudi negde iz situacije da su zaboravili kakav je život bio, da se nekako vode patriotizmom kao prvom premisom kada razmišljaju o njemu, negde pokušavaju da afirmišu ili reafirmišu ideju o Slobodanu. Ja ću ti reći iskreno. Ovom narodu nema sreće dok Srbija ne bude puna spomenika Slobodana Miloševića i srpskih heroja koji se nalaze u Hagu. Sljedeća stvar koja je urađena katastrofalno, što nije u istoriji nijednog naroda, se oni tamo u Africi, mi smo isporučili svoje najbolje sinove u Hag, gde su ih pobili kao zečeve. Mnogima ne daju, evo, moj prijatelj Pavković, ne daju mu da izađe iz zatvora, puštali su sve ljude ko osluži 2/3. Njemu ne daju, ima da osluži 24 godine. Mogu da pitam sve naš pitanje. Ko je potpisao tamo to da se šalje u Hag? Slobo je potpisao. Šta je? On je potpisao za onoga Demovića koji je bio Srbin. A potpis je bio opšti, da se tamo šalje. Ja se slažem po opštinu. Svi ti, ako je trebalo suditi, trebalo je suditi u Srbiji, naravno. Nemam ništa protiv. Ja sam stalno govorio, ako Slobodan, ja se slago ili ne slago. A to nije bitno. Kad je Mira dolazila stalno, Mirjana je dolazila dugo, dosta tekstove, svaki put smo sedeli, odemo da razgovaramo posebno ove nedelje. Drugo, zna ona da ne mislimo isto, ali je govorila, meni je stalno govorila da ja pišem pošteno. Ja se rukovodim time u emisiji da čak slažem se da se ne slažemo. Ali svako ima pravo da kaže šta želi. Zašto bi ja imao svoje mišljenje? Ali zašto bi ja rekao... Hoću da te pitam za 5. oktobar, da sad odemo dalje od ovoga, a vratit ćemo se ponovo. Da li i ti misliš, ja sam eto čuo neka razmišljenja ovih dana, da taj prvi jedan period kada je Srbija u pitanju posle svih ovih 10 i više godina nekako erozije kada je u pitanju ekonomija i sve ono, ljudska prava i tako dalje, jesu bili pomak u tome da idemo ka nečem što je bolje? Jeste pomak, ali mi ne znam kako bi se razvijela Srbija da nije bilo sankcija. To je najiskrenije. Apsolutno, ali bilo je. Pa da. Pa mi ne znamo, zato kaže, učinilo nam se da je svetlost došla, ali je došla iz mraka jednog koji smo ugurani potpuno. Kaže, ne znam kako bi se Srbija razvijela. Ja moram i ovo da... Ja kad se pojavio Slobodan Milošević, iskreno ti govori, kad je bio predsjednik gradskog komiteta, kažem, pojavio se jedan mlad čovjek, prvo mi je onako odgovorio na kosrešen, ali moram priznati, već na osnovnoj sednici sam shvatio da u čoveku živi komunista. Ja sam mojim tatom koji je bio na Goma otoku, ja sam, moj čale, oduševljen. Dobro, to je ta matrica tih ljudi, on je umro sa idealima koje nosi iz Pljevaljske gimnazije. To je ta pomorda posljedna generacija tih ljudi, prošli Goli otok i sve živo, ali on je, mogo si na kraju života da ga rasporiš. Iz njega je bi izašao Tito, iza Tita Slobodan Milošević, iza njega Momir Bulatović. To je ta njegova matrica ideološka. Dakle, to su ti ljudi. Ja sam njemu čali, njemu objašnja, tata, zar ne vidiš da ovo ne vodi, vidim da ovo neće biti. On kaže, kako, on uvek tu imao rečenicu istu koju upotrebljavao, kad sam ga pitao zašto je bio na Golom otoku, kaže, neprijatelji na granicama, moramo da se branimo. To je bila čuvena rečenica. A mogu li ja nešto da pitam svoga druga? Možeš. Ko je više pobio Srba, Tito ili Hitler? Pazi, ja sam levičar, ali... Malo pre smo pričali kako je broj žrtava napisan, uopšte izmišljen broj žrtava u onom ratu. Pa je li ovaj sada, što je gore Vladika, on je prebrojavao kost. Treba da ga bude sramota. Ne, pa ja sam, ne znam da li si slušao malo pre. Pa nisam sve, nešto jesam. Znaš kako je napravljen popis žrtava od 1780? Izbrojeno koliko nas ima u Jugoslaviji, pa koliko je bio procenat poslednjeg popisa, pa je toga oduzeto i došli smo do broja koji ne može... A gde su ti ljudi? Nema ih. Obijeni su. Bili su logori za decu, jedino u Evropi su bili za srpsku decu. Pa to je sramot. Pa danas bi to isto uradili. Jer vidite šta oni rade? Pa nego šta? A zašto nije Jasenovac oslobođen nikad? Ja ne volim Josipa Broza. Ja sam levičar. Mojih je 13 Kočević izgubilo glavu. Neke je on lično izdao. Na Čukarici postoji biblioteka Lazara Kočovića. U njegovu kuću je došao, kad su ga dovela Jara Ribnikar i ova njegova ljubavnica posle toga, Tu je bio neko vreme, kada je pošao za Užice, on ga je prijavio i gestapo ga je streljao. A u Kraljevo je mojih 10 Kočovića, 6 je ubijeno, a 4 su poslali na Banjicu. Za 3 ne znamo groba. Ne znamo groba. A na Pešterskoj viseljnosti poginula su samo 2 u borbama. Dobro. Ne, nikako. Ovo je bila samo poveznica da idemo da ovo je strašna istina o kojoj treba napraviti posebnu emisiju i pričati o tome. Ali ne treba je vezati sad kada... Ali ne treba je vezati sad za... Tito ih pobio, mislim, to je... Dobro, i o tome ćemo neki drugi put. Ko je? Pa izmislio je Goli otok, čoveče, posle najbolje sinove i to Crnogorce i Srbe. Vrlo malo je bilo muslimana. Jes me neko da objavi sad to, koji je to broj? Muslimana je Hrvata. Sad je napisao knjigu jedan mladi zagrepčanin baš o Golom. Ne. Svi su istoričari. Odmah ste rekli njima mnogo verujem, a da niste ni pročitali. Kažu naši istoričari da je najbolja knjiga o Golom otoku. Prva knjiga da neki istoričari. To je sramota. I to je sramota da Srbi... Ali oni u većini slučajeva lažu. Kad su Srbi u pitanju. Ali mi to ne radimo. Mogu samo nešto o Golom otoku 5 minuta. Kad je Dragoslav Mihajlović 5 sekundi. Sahranjivan sada. Sahranjivan Aleji Velikana. Nekoliko grobeva od njega se nalazi grob Ante Raštegorca. Znate šta je bio tamo. Znači, dželati i žrtve su isto u Aleji Velikana izjednačeni. Zašto to nije, recimo, u slobodno vreme rešeno da se zna ko su žrtve, ko su bili žrtve? Pa nije stigao. Imaju milion problema. Od prvog dana je imao problema. Nema, ali to ne radi on, nego se kaže nekom ministru, morate reši ovo. Nego smo mi morali, deca, da se borimo za rehabilitaciju svojih roditelja. Da u Titogradu postoji trg golotočkih žrtava, u Beogradu nema ni jedan se ti grobovi tamo koji se nalaze u želate. A njega napadaju, on je sin sveštenika. Ja hoću samo da kažem ovu tezu. Mi smo se sastali po pitanju 5. oktobra i o tome smo hteli da pričamo. U temu smo uveli... vratili je u istoriju jedno 50 godina ranije. Da li ćemo uopšte moći u savremenom životu da pričamo o budućnosti ako se stalno saplićemo o prošlost? I kada ćemo prošlost nekako da kažemo šta jeste, ostaviti sa strane i da idemo dalje? Ali jes, apsolutno to je istina, ali mi kod nas imaš istorijski rupe i kod sve vremena. Ne znamo šta se tačno događalo. Prvo što je uništavano, kradeno, ova biblioteka, jednom smo pričali ovde, najznačajnija arhivska građa o identitetu jednog naroda se tamo nalazi, ona je pokradena, to ti tvrdim. Pa posle je fingirano, ali dobro, nema veze. Ajde da go 5. oktobra direktno. Ja sam mislio da je to početak nekog slatkog sna u promeni. Ono... A nada je bila takva i želja je bila takva. O promjenama kakve, neću da pričam kakvi, zašto se borio. Ja sam hteo za neku demokratsku, da se na vlasti menjaju ljudi, a da sistem čini promjenu ljudi, a ne dogovor među ljudima da mi delimo vlast. Nego da te sistem tera nastavlja. Ali morate reći da dugu koja se borila najviše za to, 92. ona je nestala u vreme tih za koje smo se borili. Ma jasno. A za vreme Slobodana je postojala. I Mira davala intervjue. Pazi, film Lepa sela, Lepo gore su finansirala RTS isto. I oni su bili među finansijerima. Znali su da je to jedan apsolutno antirežimski, ne mogu reći drugo, nego antirežimski film kada sve poređaš. Ali evo da vas pitan, kako se zove glavni negativni junak u filmu Lepa se Lepo gore? Sve žive pitan koji su gledali po 100 puta. Zove se Slobo. Ali niko to nije primetio, zato što je fantastično lik odrađen tamo. A moram i to da vam kažem... Čekaj malo, stvarno, izvinite zbog ovih drugih gledalaca. To izgleda kao neverovatna sloboda. Kad kažeš u filmu se zvao Slobo, a niko nije reagovao. To jeste možda ustupak. A sa druge strane, toliko uskraćene slobode u smislu, ne konfrontiran se, ali imam... Sve filmove tada finansirali među ostalog RTS. Kako čega? Čega? Šta je bilo ograničeno? Evo, on je pisao šta je hteo. Nije, zašto sam mislio? Politička ubistva. A kakva su ovo ubistva posle 5. oktobra? Ko ubi premijera? Bilo koje ubi... Dobro, ajmo, da je, na primjer, premijer ostao živ. Da li bi taj 5. oktobar izgledao drugačije? Kako, da je? Premijer ostao živ, da je Đinđić ostao živ. On nije imao nikakve šanse da ostane živ. Dobro, ali da je ostao živ sa onim što je hteo da uradi ovde, da li bi to izgledalo potpuno drugačije, jer i tu sad oni... Ne znam da li bi potpuno, jer istorija to je dug period, ne znam da li bi zakačio, napravio on promene, pa bi sledeći... Barem ovih 12 godina koliko su... Sada ti kažem, njega je koštala veza sa kriminalom. Dakle, nasleđenim kriminalom. Bojim se da će i ove sada koštati veza, kakva takva veza sa kriminalom. To ti je uvek tako, ako se... A kad se počne se gubi linija između između nešto što je mafijaški život i onoga što je stvarni život, onda dolazi do krahova. A ti krahovi najmanje popiju po glavi ovi koji učestvuju u njima. Doduše, Žinđić je izgubio glavu, je li tako? Ali po kome se to prelama? Po običnom čoveku. Pa evo, dovoljno što čemu smo pričali, onoj Vilčugama i onome po Kosovu čoveka koji je kao, koji je da bori se, nemoj da ne bih hteo da širim priču, ali ovaj... Dobro. Razumeli smo se. Tvoja ideja 5. oktobra, ja opet kažem, postoje neki ljudi koji tvrde da im je to najsvetliji dan u životu, postoje drugi koji tvrde da je najveći problem. Čanak! Ali, ne pričamo, pričamo o običnim ljudima, pričamo o običnim građanima. Ja malo tekvi znam. Da, kako se zove, šta je po tebi 5. oktobar? 5. oktobar je najava svetla na kraju tunela. To nikad ne znači... Pazi, u svemu kad se događa nešto što je drugačije od onog prethodnog, to je najava nečeg boljeg. Nije se obistilo nažalost. Ono kad kaže... Pa recimo kad je ukinuta BK televizija. Tek smo nekoliko godina poslije toga... Desile su se neke stvari koje sada kada bi... Tačno je, su apsolutno bile protivne onome što neko bi sad to da je od onih začetnika petog rekao, to je bilo posle 3-4, to je bilo tek kasnije. Evo, reče čovjek malo pre. Ja i Mari smo bili na Crnoj listi, to smo saznali kasnije. Posle toga, pošto smo nastavili u BK televiziji preko satelita da pljujemo ove koji su je ukinuli. Ja se godinu dana radio u Sarajevu, godinu dana u Banja Luci, godinu dana kod sadašnjeg ministra Gašića, tada sam ga upoznao tek na njegovoj televiziji u Kruševcu. Nisam ga zaposlio u Beogradu, a bio sam urednik zabavnog programa i radio dve emisije Biseri od Bisera Grana koji su bile naši sami uvek na vrhu. Znači, bili smo neki, pošto smo stavili ovima prst, kao i oni koji su nekad stavili, a ovdje je bilo, čini mi se, groznije posle. Čini mi se da smo bili, kao da sam kao novinar bio mnogo slobodniji u ono vreme nekada. Evo, iskreno rečeno, posle 5. oktobra. Pazi, ja prvo nisam bio tamo, a borio sam se za to. Zato što sam doživeo neprijatnost na ulici. Da me pljuju, jer sam radio neke emisije na Pinku. Dok ti joj besti čoveku da ja nisam takav čovek ili taj ne čitaš dugo, kao ne, bolje da ja sedim kući. Što si radio muzičke emisije. Pa da, ali pazi, recimo u vreme, on je 96. i 97. Moja žena sprema kiflice da nosi studentima, a pošto mene na ulici počne mi pljuje, mislim, ajde, ovo me pljuje, ona me napada, ona me brani, da ja ne razmišljam o tome. Moj sin stavlja pojačalo, stariji svira Hey Joe sa prozora, klinci lupaju šerpa, ja sedim kući na koji se borio sve vreme u dugi. Eto, to ti je priča o nama ovdje, koliko razumemo jedne druge. To je jedna vrsta individualne nepravde, ljudi koji su u medijima, a da nisu uticali, ali da nisu uticali na vesti koje mogu da se spore. Individualne stvari su individualna stvar, moja. Vanja i Vanjina, ova situacija je Vanjina, a vaša naravno. Ali da vidimo mi šta je opšta stvar, šta je narodna stvar. Da su pare sa Kipra. Da su pare sa Kipra. 4 milijarda i 100. Jesam ih ja slao tamo? Kako bismo mi živeli? A ko ih je slao? Slobodan Milošević. Pa i gde su? Pa ko ih je uzao posle 5. oktobra? A što nije rekao? Pa znamo. Ko? Znamo. Pa Dinkić ih je uzao. Dinkić je jedan deo obaveštene službe engleske. Šta me briga? Ja se samo Boga bojim. Hoću ovu stvar da vas pitam. Kada pričamo o toj... Ne samo on. Nego još neki koji su bili sve tamo. Ajde da pričamo drugu stvar. Ne zato da bi izbjegli ovakve stvari. 20 miliona košta naša zgrada, naša banka tamo stoji, još nije prodata nikome. U Palati Albanije još rade ljudi za Beobanku, ne znam. Zato što dividende dolaze. Dolaze dividende. Vanja, nemoj sad da... Njega znači da to kaže. Nego hoću ovo da vas pitam. Pa dobro, šta ja... Ako ste prijatelji, znamo da ste u komunikaciji. Bila je ta i takva serija Porodica, da je nekako oslikavala i taj period posle 5. oktobra i tu situaciju... To je idiotizam. To ništa ne valja. Šta znači to? Pa ništa ne valja. Pa sve lažu. Kako? Pa to nema veze. Pa kako... Prvo, ono nije slobo, ono je glumac, ako nisi... A može da pričaju šta god hoće, pa to nema veze sa Slobodanom Miloševićem, sa Mirom Markovićem, sa njihovim odnosima. U kom smislu? Bilo je to puno ljudi, čak i koji su bili prisutni, a potvrdili su jedan dobar deo onoga što je tu ispričano. A ko je to isfinansirao? Ko je to isfinansirao? Ne, ja vam kažem za verodostojnost priče. Samo trag para dovodi do istine. Sve drugo je... A ovi su umetnici da nešto smisle i slažu. Pa tako rade sad i u Rusiji. Ali šta, na primjer, vama smeta u toj seriji kada je u tom delu... Ja mislim da ta serija po sam lik i delo Slobodana Miloševića nije toliko loša. Čak je stvorila neku vrstu empatije kod onih ljudi koji su bili i protiv njega. A šta su radili Miri? Šta su Miri uradili? Pa nisam sad. Pa eto vidiš. A ima tu jedna druga stvar. A šta im smeta spomenik Slobodanu Miloševiću u Beogradu? Kome smeta spomenik Slobodanu Miloševiću? Dobro, to nije vezano za seriju. Stavit ćemo ga u Moskvu. Stavit ćemo ga, eno ga, ispred zgrade noćnih Vukova nalazi se spomenik, čeka se odluka vlasti u Moskvi da mu stavimo spomenik. Ja predlažem da bude ispred američke ambasade i da kad izlaze njihovi ljudi da vide prvo slobu. Da nas se odmah sete. Da nas se sete kako su nas ubijali i kako su nas maltretirali i čim su nas posejali. Vidite koliko je ljudi bolesti. To ne mogu da sporim, ali to je, čak nazivam jednom temom koja nije sada za raspravu uopšte. Ja mislim da oko toga postoji apsolutno slaganje da... Pa i danas to isto rade, rode moji, isto rade na Kosovu. Oni su ovo sve smislili. Pa naravno. Oni su ovo uradili. Njihovi ljudi su izdali ovde. Pa šta vi mislite, koliko ovde ima špijuna srpskog porekla u ovoj državi? Kad je u ono vreme u koje sam ja bio u vlasti, bilo ih je. A tek posle 20 i nešto godina... Nije bilo u ono vreme. Bilo. Znamo ih. Dobro, da vas pitam nešto, evo sad vi iz te pozicije, a ja iz ove pozicije, obzirom da znamo da neki ljudi žive dole u Kosovu, koliko moramo da vodimo računa, kako da pričamo, a da bi to išlo na njihovu korist, bez obzira šta osjećamo i šta mislimo. Sve se slažem. Jer naše reči često odavde, kažu neki naši, mogu da rikošetiraju i da završe kako ne bi trebalo, čak i da smo imali najbolje namere. Svaka rečenica koja se izgovori od bilo koga koji nešto znači u ovoj zemlji mora da bude odmerena zbog tih mučenika koji žive u getovu. To nigde na svetu nema šta rade tom narodu. Ali, moj bi predlog bio kad bih ja se nešto pitao. Ukinuo bi Kumanovski sporazum odlukom Skupštine. Ukinuo bi Briselski sporazum, ukinuo bi Vašingtonski sporazum, Ohridski, pa bi onda rekao ovako, dobro, pobijte te ljude dole, kad ništa niste ispunili iz onoga što smo se dogovorili i svi zajedno potpisali, a Evropska unija je garantovala to sve. Ništa. Mi smo sve ispunili, jesmo ispunili ili nismo. Ili ja lažem? Uglavnom. Ne uglavnom, nego sve, a oni ništa. Ovo je sad, već ulazimo u politiku i mislim da čak nismo ni dobro izrekli ovo što smo rekli. Ono je bilo lepše o politici razgovor kad se ne priča o politici, nego kad pričaš o politici. Ali život je politika. Pa naravno. Život je politika. Znaš kad kaže neko ja neću da učestvujem, ja sam političan. Ja od nje nikad nisam živeo. Ne interesuje. Ja bih najviše volao kada bi svaka naša reč mogla da pomogne. Za Kosovo je jako bitno šta se priča, kako se govori. Bogosloviji su jedan križano veče u Prizrenu, znam kako žive ljudi u enklavama, kako žive Kosovo i Mitrovica. Recimo, sramotno je, negde pred ovu koronu smo, bili su, ovaj Atlantski savjet je organizovao nešto, bilo nas 8 novina. Mi smo se vratili bez jedne izjave Srbina, bili smo u 10 mesta. To je bilo pre neke izbore. Ovi nije tu predsjednik Srpske liste, ne se odam, ovi koji nisu u Srpskoj listi, prepušteni, šta će se dogoditi ako daju izjavu koja nije odobrena. I to je strašno nešto. Ja ću vam još nešto reći. I sad ti moramo da završamo 10-10. Da, ja sam predsjednik odbora za otkup kuće Vojvode Vuka u Sjenici. Otkupili smo je i od nje pravimo muzej. Ja obnavljam crkvu u mestu odakle su moji preci. Iz 13. veka. Znači, iz 13. veka. Sve dozvole sam dobio, na proleće kreće. Spremam materijal preko zime i pored crkve Svetoga knjeza Lazara na Barama, to je mesna zajednica, otvaramo dom gde će se okupljati to malo Srba što je ostalo. I tražimo da u centru Sjenice, bez obzira što je 13% samo Srba, ima 13 džamija. Da napravimo još jednu crkvu u centru Sjenice. Da vidimo ko će taj koji će da kaže da ne može. A Vučić im je napravio školu u Sjenici koja je najbolja u zemlji Srbiji. Najbolja u zemlji Srbiji. Ja sam u svakom slučaju za tu vrstu retorike i leksike gde ćemo raditi stvari koje će da nas povezuju. Tako je. Shvatili smo da... To su moji prijatelji. Ja sam išao u školu tamo. Jasno. Ja sam prijatelj sa mnogim od njih. Ja sam imao u reprezentaciji. Pola reprezentacije su bili muslimani. Pola. I dan danas se neki od njih javljaju i čestitaju im Božić. Ja njima Bajram. I ja to poštujem do kraja. Oni su, uostalom, oni su poreklom Srbi. Pa i ovi bokseri sa neki bivši koji su nekad bili javljaju se, oni su u vezi sa bokserima iz Prištine koji su bili. Su bili reprezentaci, sportisti i viđaju se. Pa ja imam Albanca Albanca iz Makedonije. Neka to ne bude egzotika. Normalno je da imate Albanca. Koji mi se javlja? Normalno je da vam se javlja. Divan čovjek, veliki šampion. Mi smo svi stanovnici ovog istog područja i tako ćemo nekako dosta. Da vam kažem nešto. Ja hoću da spitavam, čestite, da sam ja taj, da vam kažem, srećan 5. oktober. Šta vi ste mi rekli? Ja bih rekao to, čestite Vuku Draškoviću i ovome. On jedini nije bio tada među onih koji su... Ne, ali on priča. Ne, ja sam rekao, Vuk, jedna od boljih knjiga koju sam pročitao, izvini Vanja, u posljednje vreme. Slažem se u nečemu da nešto hoću da verujem, ali da mi nešto ne prija. Hoću da kažem da je i on sam rekao neke stvari, iako je bio jako bitan, on je 800.000 glasova dobio u nekom trenutku i za vreme Slobodana Miloševića, baš na izborima, je rekao za neke političke govore ne bih sve potpisao, ali za sve ovo što sam napisao, evo, potpisao bih svaku knjigu. I ono ruke što je hteo da seče i to. Ne proširujem. To je izvučeno. Izvučeno iz konteksta. A je istina da dana ima 7000 evra, on pljuje po Rusima. Ne, to sad ne znam. Evo sad, ne. Ovdje ćemo stati, idemo u školu, idemo da uđemo. Ta krevetska koalicija isto nije bila ista. Nisu isto misli jedan i drugi. Dajte mi jednu ideju koju ima u filmovima. Slušajte muziku. Ne. Slobodan Milošević je oformio Jugoslovensku levicu. To je istina jedina. Nije ona. A što je krio od nas to? Da je on sformirao. Nije tačno. Govorio je. Ja, kad je mene poslao, ja sam ga pitao, predsjedniče, a šta je to? Jer vi mene negde šaljete protiv vas. A on kaže, ne, Dragoljub, ja sam to napravio. Postoje svedoci, živi još koji su prisutili to razgovor. Jedan je mrtav, Nenad Batočine, ali ima i živih. A šta je rekao ovaj Biža, zašto ne dozvoljava tamo promociju? Ne priznajem krevetsku, kaže, u koaliciju. A nije znao... Dobro, vas dvojica sigurno imaš neku emisiju. A gde je on sad? U kojoj partiji? U kojoj partiji? Ne znam. Čekajte da ustanem. Neću moći drugačije. Da vam kažem, Vanja ima i svoje emisije. I nek me zove. Hoću da kažem ovo u čemu se slažem sa vama i za svaku politiku koja je bila pre nas i koja je posle nas i koja treba da bude kako treba i koja nije bila kako treba, da neki revanšizam u bilo kojoj meri ne treba da postoji. Ne treba da postoji. Od mene nikad. Treba da budemo svesni toga šta smo radili, šta smo mislili i zašto nismo menjali kad je trebalo. U tom smislu, ja ću sad da pustim muziku. Mi smo dali mnogo tema za razmišljanje, pri tome smo uveli i razne strane. Jako je bitno da možemo ovako da radimo.